Ça vient, Miguel. Dobro večer, poštovani dragi gledatelji, dobrodošli u još jednu sezonu 2 u 9. Moj večerašnji gost, profesor dr. Miran Kujundžić, ne treba posebnog predstavljanja, osim što je nova stvar u ovoj emisiji da prvi puta ugošćujem kao čelnika Hrvatske Zore. Vidjeli smo se prije, bili ste kandidat za predsjednika HDZ-a, danas ste po prvi puta u ulozi, a sve ostalo je vama znano. Idemo odmah da ne trošimo sekunde i minute na razgovor. Gospodine Kujundžić, nema prirodnih pitanja i logičnijeg nego započeti razgovor sa bilo kojim protagonistom treće opcije, ne trećeg puta, nego treće opcije u Hrvatskoj, o bipolarnosti hrvatskog društva i bipartijnosti hrvatske političke scene. Bez obzira u kojoj koaliciji vladale, uvijek vladaju ili HDZ ili SDP, pa možemo govoriti o tom dvostranačju, a onda je naravno logično pitanje preliminarno, ima li ikakvog mjesta, to ćemo pitati naše gledatelje u našem anketnom pitanju, za bilo kog trećeg, ma kako se zvao, ma ko je svjetonazorne denominacije, ideologije, politike bio? Izvestan upit. Zapravo, na određeni način uvriježeno je ne samo u Hrvatskoj, nego u svijetu određena bipolarnost. Međutim, u Hrvatskoj, sada je svima razvidno, bipolarnost je dovela do toga gdje mi jesmo. Znači, ovih 23 godine neovisnosti Republike Hrvatske, mi imamo apsolutno bipolarnu političku scenu, a s druge strane imamo rezultat kakav imamo. Mi nismo zemlja u recesiji. Recesija prođe vremenski 2 do 5 godina. Mi nismo zemlja u krizi. Kriza prođe, odnosno sa nekoliko mjera. Mi smo zemlja koja propada u svakom smislu, ne samo gospodarski. A upravo ta bipolarna politička scena, odnosno te dvije stranke koje se smjenjivale, dovele su do ovoga stanja gdje jesmo, i otud je jednostavan zaključak, sad ili ikad je potrebito mijenjati hrvatsku političku scenu, i otud je nastala Hrvatska Zora, Stranka naroda. Ja ću vam pročitati dva pitanja koja nešto govore i o vašoj ambiciji. Dakle, prvo pitanje glasi, je li dobro za Hrvatsku ovo potenciranje bipolarnosti hrvatskog političkog polja, etc. Pitanje iz 2003. postavio sam ga Stjepanu Mesiću. Drugo, kako vi vidite hrvatsku političku bipolarnost i opet i tako dalje, i tako dalje. 98. sam pitao nekog svog drugog gosta. 98. danas je 2013. Dakle, to je puno vremena. 15 godina je puno vremena, ništa se promijenilo nije. Potreba očigledno ista, analiza je očigledno ista, ambicije su u politici iste, ali očigledno da nekome ili nekima jednostavno odgovara ovakav casting, dakle ovako podjela uloga, i odgovara, znate, po logici za podijeli pa vladaj, i ovakav način upravljanja Hrvatskom. Hrvatska je gotovo komično dizajnirana. Imali ste prije recimo 2 tjednika dominantna Globus i Nacional. Večernji i Jutarnji su dominantni dnevni liste. Pa kad bi neko pisao roman, urednik bi rekao, čekaj, daj, nema što ovdje, to je dedo radi, ne, barem imena. Hoću kazati, ovdje je sve podijeljeno tako pro et kontra, i sve se više čini da je to naprosto dizajn načina vladanja Hrvatskom. Jer u tom smislu za bilo koga preostaje bilo kakva šansa, a da se na neki način ipak ne prikloni lijevome ili desnome? Ovo ste opet dobro analizirali, odnosno ukazali. Upravo ta šablona, kao što ste spomenuli, sa medijima, strankama i drugim oblicima, je zapravo jedna uspješna šablona
kojom su formalne političke elite i oni koji se na njih naslanjaju izvukli svoju korist, drže čvrsto vlast u rukama, međusobno se dogovaraju i vladaju. I pri tome samo oni imaju korist, a ne bih se složio u drugome dijelu kad kažete ništa se nije promijenilo. Nažalost, u 15 godina promijenilo se što. Mi smo sada potpuno deindustrializirana zemlja. Mi u Hrvatskoj ništa ne proizvodimo. Da se ništa nije promijenilo u smislu potrebe za iskakanjem iz te šablone. Ja sam jezično ovo iskoristio, da. Izvolite. Ja sam htio reći, nažalost, toliko toga se promijenilo, to se još i moglo donekle trpjeti ili na to ne ukazivati. Ili 98. ili 2003. koje vi spominjete. Međutim, sada, nakon 23 godine samostalnosti, razvidno je da je zemlja u tako dubokoj krizi po svim osnovama, da mladi ljudi ne vide svoju šansu, svoju nadu u Hrvatskoj i odlaze iz Hrvatskoga. I sada je zapravo većini naroda, što je pokazao ne izlaskom na izbore, posve jasno. Dosta nam je jednih, dosta nam je drugih. Međutim, tu se javlja problem što se relativno teško odlučuju ljudi izići na političku scenu, sami se dati. Jer ući sada na takvu bipartijsku političku scenu na određeni način znači krenuti s nule, boriti se sa vjetrenjačama. Ali s druge strane, većega gubitka ne bi bilo nego okrenuti glavu kao da se to događa nekome drugome. To se događa svima nama, to se događa Hrvatskoj državi, to se događa hrvatskom narodu i narod je zapravo pokazao ne izlaskom i ocjenjivanjem lidera jedne ili druge političke stranke. Zapravo, to su dva najnepopularnija čovjeka na političkoj sceni. Narod je pokazao što misli. A sada je stvar da li će se netko pojaviti, a držimo da Hrvatska zora je pojava novih ljudi, nepotrošenih ljudi, kompetentnih ljudi koji su se dokazali ili u Hrvatskoj ili u svijetu, ili i u Hrvatskoj i u svijetu. I zapravo je sada stvar angažirati se. Prisustvujemo li mi stanovitom igrokazu? Naime, znate, kad su tako dugo samo dvije stranke ili partije, kako god želite, na sceni, moguće je prešutni dogovor uz igranje uloga koje glasa otprilike, ajde na efemernim stvarima ćemo se zbog raje svađati, a zapravo ispod površine ćemo se dogovarati. Neki put ta površina izbije, to jest to što ispod površine izbije na površinu, pa vidimo recimo da se predlažu krajnje alogične stvari, da recimo Tomislav Karamarko bude šef povjerenstva u Saboru koje bi trebalo po Milanovićevom naputku kontrolirati ono što je HDZ zataškao 20 godina, to znači da bi to trebalo biti jedna introspektivna djelatnost, on bi trebalo otprilike nadzirati samog sebe, jer na kraju kraja i on u tom periodu bio i ministar i šef MUP-a i tako dalje i tako dalje. Ali apart od toga, najjednostavnije rečeno, jesu li te stranke u stanovitom ipak suglasju, da ne kažem nekom vrsti dogovora, kad tako postano bez obzira na sve okolnosti vladaju, ili su oni naprosto izraz one potrebe u hrvatskom društvu koja je nepromjenjiva. Jedni markiraju recimo potrebu za nacionalnim, drugi za socijalnim, jer ne možemo govoriti o klasičnoj ljevici i desnici, jer oni nisu stranke zastupnice rada i kapitala. Pa da bi ovi bili lijevi jer brane radnike, što ne brane budući da su poprilično neoliberalni, a da bi ovi bili konzervativni jer nisu isporučivali su generale, etc., etc. A i koji kad dođu na vlast pokrešto su socijalno osjetljiviji od SDP-a. Dakle, šta se tu zbiva? Jel oni proizvode potrebu sami za sobom ili je to naprosto nepromjenjivo stanje u koje se ne može intervenirati? U to stanje se mora intervenirati. Da će biti lako intervenirati, neće. Međutim, i taj igrokaz i taj marketinško poentiranje koje je sada premijer Milanović postigao kad je rekao gospodinu Karamarku, pa vi ste bili 20 godina, što to niste napravili? Dakle, tu je vrlo vješto poentirao, ali je pri tome zaboravio da su i oni bili do 90. stranka iz koje je on pronikao, i da su oni radili ta zlodjela, dakle, oni su sljedbenici Saveza komunista Jugoslavije, pa se mogli pokajati za grijehe svoje i svojih očeva koji su počinjeni, a imali su prilike, imali su mandat prije 8 godina, dakle, oni su bili 4 godine na vlasti, nisu ni pomišljali, dakle, nisu ni malo manje krivi od gospodina Karamarka, simbolički govoreći, ni gospodin Milanović, ni malo, a isto sada, ovaj igrokaz koji su napravili sa Briselom, gdje su zapravo
osramotili. Potpis, vjerodostojnost i kredibilitet hrvatskog naroda sa nesagledivom štetom. Dakle, potvrđuje se ovo što ste rekli. Igrokaz, dogovaraju se i prodaju jednome narodu. A narod zaokupljen. Kako platiti režije za struju, vodu i tako dalje. Kako djeci knjige. Kupiti cipele, yes. Počenje su jesenje kiše i ne stigne vidjeti ovo što je zapravo sve razvidnije, da potječu iz istoga korijena, da se međusobno dogovaraju i da ubiru iste plodove. I gdje se tu onda, namjerno sam napravljen ovako duži uvid, vi ste liječnik pa prvo treba dobro dijagnosticirati da bi znali liječiti, gdje se tu onda smješta Zora? Gdje ona ideološki pripada, kako bi opisali najjednostavnije, ona desna od HDZ-a, je li ona u centru, jer u Hrvatskoj svi žele pimplati onako biti u centru, a prema golu se, kao što smo vidjeli u Beogradu, rijetko kad odlazi. Gdje ste vi politički danas? Prvo moramo osvijetliti gdje je Hrvatska danas politički, odnosno velike stranke. Niti su one desno, niti su lijevo. Niti su takozvani socijaldemokrati socijalno osjetljivi, a niti su takozvani demokršćani koji sebe nazivaju HDZ-u demokršćani ni konzervativni. Dakle, vidi se po njihovim postupcima da skreću i ne znaju kuda, osim i gledaju osobne interese. Dakle, u Hrvatskoj u ovom trenutku nije sukob ideologija. U Hrvatskoj je sukob između rada i nerada, između znanja i neznanja i nada sve između morala i nemorala. A pritome su se maksimalno udaljili od naroda i jedni i drugi i sjete se naroda kad im treba svako 4 godine, ovisno koje izbore imaju, i onda idu k narodu. Hrvatska Zora je ideologijski stranka naroda. Dakle, narodna stranka koja zastupa sve slojeve društva. Nikoga ne preferira, nikoga zanemaruje. A u smislu ljudskih resursa, ko će ući u Hrvatsku Zoru, odnosno ko će glasovati, nikome nije prednost ni mana. Što je bio ili nije bio u bilo kojoj stranci, nas zanimaju čestiti ljudi, dokazani svojim radom, koji imaju ugled u sredinama gdje žive i rade. I kad bi po tome išli dalje svrstavati, onda tko smo mi? Mi smo zapravo konzervativno-liberalna stranka. Dakle, mi baštinimo. Što to znači konzervativno, a što to znači... Evo ga, sad ćemo to razvijati. Dakle, mi baštinimo univerzalne kršćanske vrednote i mi baštinimo sve ono konzervativno iz tradicije hrvatskog naroda. Ali u isto vrijeme smo dovoljno liberalni da branimo slobodu svakoga pojedinca. Dakle, vi ste nešto oprično od onoga što je meni kazao o sebi početkom ljeta premijera države, kada je netom nakon što je ispratio jednog od visokih engleskih dužnosnika kazao u razgovoru tete-a-tet da je liberal konservativ, recimo na tragu Cameronov tipa. Ali, pustimo sad te komparacije, pitajmo o slutku Zore ovako. Je li to vaša potreba da vi imate stranku naprosto pa da budete šef, kao što neko misli, što je bilo neozbiljno, ili je bilo nemoguće vama djelovati unutar HDZ-a, pa ako jest, zanimalo bi me zašto? Znam da ste vi fini kulturan čovjek i da nećete vjerojatno sad drvljim kamenjem, ali neki programski konceptualni razlozi su morali postojati. Ja do 90. nisam bio nikada u politici, formalno, naravno, kao i svaki čovjek, imao sam svoja opredjeljenja koja su bila drugačija nego što su tada bili ljudi koji su učlanjeni bili u Savez komunista. A 90. sam na pasivan način se aktivirao, formalno gledajući, znači učlanio sam se u stranku, ali nisam ništa uzimao iz stranke, nego sam davao kao obični član. Kad sam vidio dubinu krize, ne samo u HDZ-u, nego u hrvatskoj političkoj sceni, onda sam rekao, ja ću se kandidirati za predsjednika HDZ-a. Tada su moji prijatelji prasnuli u smijeh, misleći da se šalim, jer sam sklon šaliti se prvenstveno na svoj račun. Onda sam rekao, dečki, ne, ne šalim se. Na upit, jer ja znam gdje idem, što je tamo, kakvi su tamo relacije, kakvi su tamo sve moćnici, rekao sam, sve znam. Međutim, svi su oni načeti, svi su oni potrošeni, HDZ-u, odnosno hrvatskoj političkoj sceni, trebaju novi ljudi. I ušao sam u tu utakmicu, koja je prošla kako je prošla, gdje sam ja po broju glasova bio drugi. Dakle, iza mene su ostali bivša predsjednica. Kada je bila razlika, da podsjetimo glasa? Između mene i gospodina Karamarka u drugom krugu bila je 100 glasova ili 105, tako nešto je bila razlika. Međutim, ta utakmica
neka mi se ja vraćati, ja nisam čovjek koji živi u povijesti, nije bila nikakva demokratska utakmica. Dakle, to je bila utakmica ko može dogovoriti 1000 glasova na dogovorenih bar 1000 izaslanika. Dakle, bar 1000 ljudi koji su bili te noći od 2000 u Lisinskom bili su već dogovoreni, unaprijed programirani po modelima koji se rabe u strankama, koji će biti izabrani iz Dalmacije, Slavonije, Istre, koji su došli glasovati i prošlo je kako je prošlo. Ni to nije loše, niti bi ja dalje pomišljao da se držalo dogovora da će se Hrvatska demokratska zajednica demokratizirati. Sam rekao, dečki, ja u utakmicu idem zato što nakon ovoga neće biti ništa više na hrvatskoj političkoj sceni isto. Vidjet ćete da neće biti ništa isto i ja sam vjerovao da neće, da će nakon toga, da ćemo se držati svi obećanja, da će se u HDZ-u dogoditi istinski izbor i jedan član, jedan glas. To se nažalost nije dogodilo i tada sam shvatio da elite koje drže stranke, a pritome rade štetu za hrvatsku državu, naprosto treba stisnuti demokratskim modelima, a to znači mobilizirati kvalitetne ljude, otvoriti oči narodu i poručiti narodu. Angažirajte se, nemojte se izmicati. Svojom pasivom i svojim ostajanjem u rovovima vi čuvate ništa i tuđe interese. A svoju djecu, dok mi stariji pomalo odlazimo na onaj svijet, vi šaljete svoju djecu u bijeli svijet, odakle se oni nikada neće vratiti. Ako je to promišljanje većine Hrvata, ako je to promišljanje većine intelektualaca, onda se moramo pomiriti s tim da je Hrvatska jedna beznadna, besperspektivna zemlja kakva je sada. Ali vjerujem, a što se vidi na primjeru Hrvatske zore, kad budete listali, onda ćete vidjeti CV-e ljudi koji su se učlanili ili se spremaju učlaniti. Dakle, to su ljudi koji zavrijeđuju poštovanje i u Hrvatskoj i u svijetu, za razliku od većine formalnih elita koje sada imamo. To su ljudi praznoga CV-a. Studenti od 100 godina studiranja ili nikada završeni, a tek drugo kad im se lista i CV, a onda vidite. I onda kad se razgovara sa ljudima iz svijeta, onda se oni pitaju, pa kakve vi to ljude birate u politiku u Hrvatskoj? Mislim da je došlo drugo vrijeme, da dubina krize, odnosno propadanje Hrvatske, na scenu će dovesti nove ljude, a vjerujem već za nekoliko mjeseci da će to biti mnogima jasno. Je li Hrvatska zora alternativni HDZ? Ne. Ne, niti smo mi frakcija, niti smo mi alternativ. Mi smo naprosto nova stranka sa kompletno novim programom, sa kompletno novom strategijom. Jer zapravo opet neka neće napadati ni jednu ni drugu takozvanu veliku stranku. Smjenjuju se na vlasti u 23 godine, nikada nisu napravile inventuru. Oni nisu namjerno napravili, rekli mi u Hrvatskoj imamo to, imamo to, imamo to. Potrošili smo, loše smo napravili A, B, C, D. Trebamo napraviti to. Niti su napravili inventuru, niti su napravili strategiju. To nema nitko na svijetu. Ne postoji takva zemlja na svijetu kao što postoji Hrvatska. I naravno da njima odgovara takav mrak, mutno stanje i neplaniranje, nego ad hoc, kad se ukaže prilika, nešto uzeti za sebe, za svoju grupaciju, a narod nek ide u siromaštvo gdje je već daleko. Jeste li ono što je za recimo Milanovića Lesar, to jest što su za SDP laburisti, dakle za Karamarka bi to trebala biti Hrvatska zora. On je vrlo pametno radio iz početka i to je malo tko u Hrvatskoj prepoznao. Ja se moram naravno ovako skromno dosjetiti da sam ja upozoravao ovim emisijama i svojim tekstima da radi pametno jer brsti po desnici, to je ekstremno. Svi su se pitali pa zašto Karamarko ovoga eto, koketira sa ekstremnom desnicom. E pa zato da mu se ne desi desni Lesar. Sad, htio bih pitati jer ljudi često puta doživljavaju vas zbog nekih stavova, nekih anegdota iz prošlosti i tako dalje. Vas kao čovjeka kojem nije strana počesto ta konzervativna opcija i u svom možda ekstremnim obliku. Ili se tu u percepciji ljudi varaju, pa onda ujedno odgovorite poneprije jeste li vi desni Lesar, da tako velim. I drugo, kako vi izlazite na kraj sa tom percepcijom? Eto, Kujundžić je posjetio te grobove, Kujundžić je još samo jedan od hrvatskih hardlinera i jastrebova. A da neko drugi tako postavio upit, onda bi ja rekao neozbiljan čovjek, kao sam shvatio kao dobronamjerno jednog analitičara, tako ste vi postavili upit. Zapravo, uz dužno poštovanje prema svim navedenim, ne osjećam se dobro kad me se uspoređuje s takvim ljudima i vidjet ćete i moje osobno djelovanje, a i moj osobni život
bitno se razlikuje od tih ljudi. Dakle, oni su došli, uvjetno rečeno, od nikud i kroz politiku postigli sve. A ja sam došao kroz rad i životnu borbu u politiku. A takozvano svrstavanje u hardlinere ili nešto slično, da su opet jeftini štosevi. Kada su u pitanju nacionalni interesi, onda se ja naravno tvrda nacionalna linija, kao što je svaki Amerikanac, Šveđanin ili ne znam nija Nizozemac. A u svakom drugome slučaju puno sam ja socijalno osjetljiviji i puno liberalniji nego ti koji sebe nazivaju tim. Niti oni imaju socijalnu osjetljivost, niti oni znaju šta znači biti gladan, niti oni znaju šta znači raditi cijeli dan, niti oni znaju šta znači ledeni znoj u borbi za tuđe živote i za vlastiti život. Tako da oni mogu samo pričati takve stvari, a neki listaju svoj CV, ja ću svoj, pa će se vidjeti ko ima više razumijevanja, ko ima više razumijevanja i uvažavanja među ljudima drugih vjera, nacionalnosti, boje kože, pa ćete onda vidjeti da su to samo isprazne. Znate, ovo razumijevanje pojedinih figura ili recimo opcija na hrvatskoj sceni kao radikalnih često puta slijedi iz toga što je cjelokupna optika pomaknuta. Kod nas se navodno neutralno građanstvo zapravo obično izdaje za anacionalno, a vrlo često je tu riječ o prikrivenom jugoslavenstvu. Ja to kažem ovako mirno, jer je, mislim, stvar dotirala do duvara i naprosto su takve analize sve češće u javnosti. Ja sam o tome govorio u ovoj emisiji jedno dobrih 15 godina. Napisao sam bratu vratu oko 1500 kartica tekstova. Uskoro ću vjerojatno izdati knjigu o tome. I kad kažem da se jugoslavenstvo izdaje za nekako u neutralnu poziciju, onda je cijela optika drugačija. Onda je patriotizam jednak šovinizmu i onda je jedna normalna, kako vi kažete, konzervativna pozicija, ona istom ekstremna nacionalistička. Kako tome stati na kraj? Tuđman kad je govorio o tome da postoje 20% onih koji ne vole Hrvatsku, očigledno da je bio zapravo optimist. Gledajte, Jugoslavija je i sve ono što se u njoj dogodilo. Nije se sve loše dogodilo, nažalost brojne stvari su se loše dogodile. Kao sustav koji je bio, dakle, komunizam, kao relacije među tadašnjim republikama, nešto što je ostavilo obilježje na svima nama koji smo živjeli u to vrijeme. Oni koji su živjeli bolje i koji su se vezali na taj sustav na određeni način i sada ga duboko osjećaju u pozitivnom smislu, ovi drugi koji nisu imali beneficije ili su imali izravne štete, osjećaju ga na drugi način. Međutim, što god bilo, Jugoslavije više nema, niti će je vjerojatno nikada više biti, ili možda u nekom 18, 20 stoljeća možda, ko zna šta će biti. Marko je u ovom studiju rekao, prosim što vam upadam riječ, da nije ni potrebno, jer da je današnja Hrvatska otprilike socijalistička republika Hrvatska. Koga hoće će reći, pa ne treba mu biti u Novoj Jugoslaviji kad je ovo Jugoslavija. Ne znam šta je gospodin Karamarko. Dobro, mnogi imaju taj dojam da, znate, na sceni. Pa čujte, kad se 10 godina ne može dogovoriti most, recimo ovaj za Pelješac, a u 48 sati se mobiliziraju ama baš sve političke snage da se zabrani eksport dužnosnika obavještajne, dakle, službe bivše države, a onda jasno mislim da neko ovom zemljom vlada. A da taj netko... Ja ću malo drugačije postaviti. Da? Ja ću malo drugačije postaviti stvari, pa ću otići i dalje u raniju povijest od Jugoslavije, a to se nažalost potvrđuje. Dakle, uvijek smo mi imali određene terete, neovisno da li je to dolazilo iz Rima, Francuske, Venecije, Austro-Ugarske, Srbije. Međutim, glavni problem povijesti i sada smo mi sami sebi. Mi sami sebi, ja mislim da mi Hrvati moramo prvo izraziti puno veće samopoštovanje prema samim sebima, puno veću odlučnost znati cijeniti i čuvati svoju državu kao što čuvaju bilo koja nacija. Nama to nekada uzmanjka. Nekada se osjećamo da smo mali i da ne možemo imati. Možemo imati. Mi možemo imati. Mi nemamo ni jedan razlog ne biti zemlja al pari, nekoj zemlji kao što je veličinom ili sličnošću Austrija, Nizozemska, Danska, Finska. Ne postoji ni jedan razlog. Dakle, mi se moramo pod jedan
okrenuti sami sebi, sebe pogledati u oči, međusobno reći, slušajte, ti nisi zato, ti možeš nešto drugo raditi, daj se molim te makni s toga mjesta, pustimo boljega. Mi moramo napraviti strategiju što ćemo učiniti s ovom jadnom zemljom, sa svim potencijalima koje imamo. Niko o tome ne govori, nego na dnevno bacuju kosti i odvuku pozornost i naroda i medija. To bacanje kosti, a i ta nedostatak strategije nije samo posljedica endemičnog hrvatskog idiotizma. To je posljedica nečije političke volje. Idemo se zadržati na bacanjima kosti. Ovo ste malo uporabili pregrubi izraz, endemički idiotizam. Znate zašto? Da nije pregrubo, jer gotovo je nevjerovatno da kod nas ama baš ništa ne uspije. Vi kad krenete od pokušaja investicije do investicije, od pokušaja da se bilo što smisleno obavi, vi ćete naći na takav zapravo imbecilnost, inherentnu imbecilnost sistema. Mislim, govorimo o birokraciji, o administraciji itd. Da mislim da su ljudi glupi. Znate, ponaosob, mi smo divna nacija pametnih ljudi, ali je nevjerovatno kada se stavi na hrpu ovoga što smo mi u stanju napraviti. Tako da, tu negdje je ovoga... Sad dolazite do biti stvar, sad ste to lijepo elaborirali. Dakle, mi moramo promijeniti politički okvir. Mi moramo promijeniti politički okvir, mi moramo zapravo sustav urediti. I lijepo rekao gospodin predsjednik Sabora Leko u Kninu. Je vrlo lijepo rekao sada prije mjesec i koji dan je rekao 5. kolovoza, mi moramo urediti svoju državu. Dakle, nažalost, Hrvatska je u političkom smislu neuređena država i nju treba urediti, a to ne mogu učiniti ljudi koji su je izneredili. Isti su ti ljudi. Dakle, oni koji govore sada da će je urediti, oni su na sceni 20 godina, oni se dogovaraju, oni dilaju i napravili su od nje što su napravili. Dakle, urediti Hrvatsku treba, a zato su potrebiti novi ljudi. Sigurno je ovi ne mogu koji su na sceni 20 godina. Oni su proizveli sve ove nerede. A proizveli su i zato da bi mogli i sada nam to prodaju, da nema niko šanse pored njih, da su oni od Boga dati i da mi drugi možemo ko psi na mjesec lajati. Mislim da im vrijeme prolazi. Biste li vi mogli da još jedno pitanje postavim prije nego što odemo na naše reklamice sa protagonistima sličnih ambicija, ali malo možda drugačije političke konstitucije, a to su gospodin Gabrić i društvo. Da li bi recimo sutra, ne mislim išli u neku koaliciju pa na izbore, pred izbor koaliciju, ali mogli recimo sutra surađivati sa tom vrsti ljudi koja je također nepotrošena, a priznaćete i gospodin Gabrić, nije repa bez korijena, dakle dolazi po istoj logici. Prvo sam nešto stvorio od sebe, pa tek onda idem pomoć državi. Ja mislim da mi u Hrvatskoj moramo se naučiti razgovarati. Moramo se naučiti uvažavati, moramo se naučiti ne biti isključivi. I u tome smislu Hrvatska zora je spremna sa svakim razgovarati, a poglavito razgovarati na programima i strategiji u interesu Hrvatske države i naroda. Isključivosti nema i ne može biti. Idemo na reklame 3-4 minute. Ja bih volio da idemo 33 minute ovoga, kao što smo nekoć, ali teška su vremena, pa su i 4 minute dobre, no eto, znam da vam je to dug period. Ostanite s nama, brže bolje se vratite. Nastavku intervjua sa gospodinom Milanom Kujundžićem. Gospodin Milan Kujundžić i dalje je moj gost u našem studiju. Gospodin Kujundžić, što vi mislite o Milanovićevom načinu vladanja? Što mislite o njegovom dosadašnjem mandatu? I bez obzira na sve kontroverze, mislite li da se on vlada u toj politici razborito i racionalno ili pokazuje stanovitu državničku insuficijentnost? Najmanje važno što ja osobno mislim, međutim, činjenice govore sljedeće, da gospodin Milanović i njegova vlada uistinu, bar ja ne znam ni jedan segment da su nešto pozitivno napravili. Dakle, radi se o ljudima koji su došli nespremni, a i po svome životopisu nije se moglo od njih očekivati da će nešto napraviti, jer to su ljudi koji čast iznimkama ništa nisu radili, nigdje se nisu dokazali i njihovo prvo igralište dokazivanja trebala je biti hrvatska vlada. A baš na prvoj utakmici nitko nije pokazao virtuoznost ni dosege. I mi zapravo imamo sljedeću situaciju. Naslijedili su istina tešku situaciju, ali sad su nas strmoglavo još rušimo se dolje i po nijednom broju
u nijednome segmentu ne vidi se da su nešto dobro napravili i nažalost bojim se da ako ovako se nastavi, a ne može se očekivati da će se promijeniti, onda ćemo završiti sa brojevima koji zapravo negdje 20. listopada počinju, gdje nam je Europska unija najavila da moramo srediti financije, tako su nazvali taj program, a to prevedeno znači dubina krize dovest će do većega siromaštva, dubina krize dovest će do toga da dalje neće biti u Hrvatskoj investicija, kapital strani koji je ušao nastojat će zaštititi sebe, nastojat će što jeftinije dobiti resurse koji se mogu uzeti u Hrvatskoj, doće do propadanja i ono malo poduzeća koji nešto rade i bojim se da nam slijedi, ne samo grozna zima, nego grozne godine koje dolaze ako se nešto ne promijeni. A što bi to valjalo mijenjati? Recimo, kad se spomenu reči kao što su makroekonomije, deficit, tako dalje, ljudi bježe na programe sa raznolaznim povijesnim turskim i inim likovima, umjesto da se, ja razumijem, ljudi ne vole loše vijesti, ali ipak suoče sa istinom. Evo, govori se o deficitu, ne, čeka. Čujte, što učiniti u zemlji koja ima takav dug da veli Linić, da ga se uopće više ne može kontrolirati, koja ima, mislim, takvu gospodarsku, prirodnu i ekonomsku, jednom riječu, realnost, da nema te ekonomske pameti, nema tog teoretičara u Hrvatskoj koji je ponudio konzistentno rješenje koliko god se svi mi hvalili u dobrim gospodarskim programima ove ili one stranke. Što biste vi učinili? Nema vam velike filozofije zapravo, ovdje je analogija kao u bilo kojemu poslu, odnosno športu. Kad ne ide, treba mijenjati postavu. Ili zidara koji zidaju iskrivljene zidove, rješavaju lošu statiku, ili košarkaša, nogometaša. Dakle, ovdje je potrebito promijeniti vodeće političke elite. I zato su naprosto neophodni novi ljudi. A oni koji bi trebali doći moraju već imati takav CV da su se dokazali svojim radom, koji se znaju razgovarati, koji znaju stvarati timove, koji znaju stvarati relacije prema svijetu, koji znaju pronaći investitore koji se neće bojati Hrvatske. Nažalost, Hrvatske se sada boje svi investitori, a poglavito nakon blještavila kojega su napravili sa Lex Perković, gdje je vjerodostojnost udrmana. To nije samo politička šteta, moralna. To je takva gospodarska šteta gdje se razgovara sada sa ozbiljnim investitorima, a ne ovakve kakve oni pronađu, pa i tu prikazuju na televiziji, onda vidimo kako prolaze te firme koje su kao takozvani veliki investitori. Dvaput ga spominjemo, mislio sam naravno to obraditi, pa idemo sad, iako sam krenuo sa ekonomijom, da ne ostanemo dužnim gledateljima, da ne misle da to izbjegamo. Zašto se tako Milanović ponaša, a isprva je kazao, to je bilo tamo koncem lipnja, da to nije njegov posao, da je to stavština poput bina HDZ-a i crkve, rekao je, da bi prvi put konvertirao i prihvatio se toga zdušno, pri čemu niko živ ne zna u Hrvatskoj ko je inicirao Lex Perković, da se razumijem, svi bježe od toga. Ja sam dao par kolega mojih novinara, 20-30 godina su istraživalo za okladu sa njima zadnjih 10 dana. Niko nije našao koga inicirao. Da bi sad ponovo konvertirao iz onoga nebu išlo briselskoga, ipak nekak ide kad se dođe u Gorice, dakle u Hrvatsku. Ali zapravo od prvoga dana je takav. Znači, mislim, ova vlada stalno konvertira. Bravo, bravo, bravo. Oni od prvoga dana bravo pokazuju nepostojanost, nevjerodostojnost i konvertiranje. A to znači da su to ljudi po svome socijalnome ustroju, po svome duhovnome habitusu, da ne rabim druge izraze, ljudi koji nemaju vertikalu, koji nemaju stožerno držanje, promišljanje, nego se okreću prema intuicijama čudnovatim i nalozima koji dolaze iz različitih izvora. Koji su ti nalozi, koji su ti izvori? To je također zanimljivo. Tko vlada državu? Još jednom ću ponoviti. Ne može se Pelješki most dogovoriti u 10 i koliko godina, ali se u 48 sati sve političke snage ove zemlje mobiliziraju da bi se izglasao lex specialis i da bi se bez obzira na sve Milanoviću sofisteriju ipak jedan čovjek zaštitio. Neprejudiciran stvar. Gospodin Perković može biti najveći hrvatski domoljub koji je otvorio granice u ratu oružju, etc. Ali govorimo o ovom konkretnom suđenju. Bez obzira da li Mirko, Marko ili Ivan treba li ići u Njemačku. Hoću kazati kako je moguće da postoji ipak neko kom zemlju vlada iza tog demokratskog provizorija, da mi to ne znamo. Očito da postoji.
manje je važno tko je i teško je to imenom definirati, malo bi se puno bolji znalaca od mene usudili. Međutim, činjenica je da po manirima koje pokazuje bivša ili sadašnja vlada, a ako se ne promijene te političke elite, bojim se da će pokazivati i sljedeća, otvoren je prostor takvima koji vladaju, ma tko oni bili. I zato su potrebiti drugačiji ljudi. Možda da ih potražimo tamo u 90-ima. Najvjerovatno kako je naš predsjednik Stjepan Mesić bivši dobio dva mandata da vrati novce koje su kazao je isisan iz hrvatske privrede, a da iz 90-ih nitko nije procesuiran, niti mi znamo da je jedan filir vraćen. Filir bi mogao prevesti sa kuna ili cent ili euro, kako god želite. Kako to objasniti? Da niko za tu povijesnu pljačku, kod nas je sve povijesno, svaka utakmica je povijesna, pa ali ova zbilja bila najvjerovatna, barem pljačka 20. stoljeća, privatizacijska i pretvorbena, na nju mislim, a da nitko odgovarao nije. Nego, tako, u backgroundu se ti dečki i dalje ovoga nalaze i dogovaraju ko će biti, mislim, čelnik i prvak koje stranke. Evo, sad ste zapravo dali odgovor sa zadnjom svojom rečenicom mišlju. U backgroundu se oni dogovaraju pod parolom jedne ili druge velike stranke, a zapravo se radi o dogovoru. Radi se o dilu i zato je neophodno dovesti na scenu nove ljude. Mislite li da bi nekakva procesuiranja koja bi išla via ovog ratnog profiterstva i ilustracije čak pomogla, koliko ga sad to bilo različito? O tome se govori. Znate, mi smo donijeli zakon o ratnim profiterima, da sad samo Sanader, Zakošek, profesor Zakošek, firma o tome piše, samo Sanader procesuira. Opet izgleda zakon samo za jednog čovjeka. Kod nas je to gotovo groteskno, ne? Ja nisam čovjek po svojoj konstituciji revolucionara, posebice nisam čovjek koji daje velika obećanja kao što je gospodin Mesić davao, spominjao neke 3 milijarde, čini mi se da je spominjao, pa nijedna lipa nije vratila se. Od 2 do 8, vrlo neprecizno. Neprecizno, jel? Da, čini, ja sam negdje valjda pokupio taj 3 milijarde krivo. Međutim, činjenica je da su neki delikti takve vrste počinjeni, koji će morati biti analizirani, a zato je opet potrebito stvoriti nove zakonske okvire i to mogu napraviti novi ljudi. Ne mogu ovi koji su u talu, koji su sudjelovali na ovaj ili onaj način, izravno ili posredno, koji su omastili brk, normalno da oni neće. Oni mogu dnevno političke svrhe rabiti izričaje i obećavati nešto, međutim, oni to napraviti neće. Ja sam jučer govorio o paroksizmu sukoba crvenih i crnih na Fejsu i jako puno ljudi se javilo, govorio da je njihovo iskustvo razgovora sa njihovim prijateljima, bližnjima i tako dalje, njihovim znancima ili na poslu, da sve ovo liči na programiran i na nekakav socijalni inženjering kojim je krajnji cilj izazvati unutar hrvatski sukob. A gledajte, mi nažalost... Ove ili one vrste, pogledajte ovo sad u Vukovaru. Mislim, već smo jednom to gledali. Mislim, znate, u politici je bitan odnos snaga i tajming. Kad se pogleda taj tajming, kad se pogleda sve te strasti, histerija novina uglavnom, a i svih medija oko utakmice, pa baš u tom tjednu, naravno, ovoga ti napisi, a par sada do toga, o ćirilice možemo zasebno. Zar to nije već viđeno? Zar se ovdje ne gura Srbe i Hrvate opet u nekakve konfrontacije, da ne kažem sukobe, e, da se ne bi razgovarali o deficitu? Upravo to, zapravo, to sam napisao na stranicama Hrvatske Zore. Ovo što je bilo sada u Vukovaru, takozvana ćirilica, odnosno ulični natpisi, uistinu je bilo programirano da bi se odvukla pozornost od dubine krize po svim osnovama, taj dan da se ne bi govorilo o smrti gospodina Zvonka Bušića, da se ne bi govorilo da svaki dan zrakoplovi iznose iz Hrvatske djecu, koja se neće vratiti, i da se ne bi govorilo o kriminalu koji je počinjen u Centar banci. Ti se egzaktno po medijima spominju imena. Sve je to gurnuto u drugi, u treći plan, gdje se zapravo ide opet provocirati sukobe između Hrvata i Srba, i to u Vukovaru. A usput, kad smo taknuli, onda ćemo i to malo iskomentirati. Mislim da ćirilica u ovome trenutku u Vukovaru uistinu ne treba ni Srbima ni Hrvatima. Da i Srbi i Hrvati u Vukovaru imaju puno važnih. Hrvati nesretni oplakuju grobove, znane i neznane grobove. A Srbi isto tako, držim da u ovome trenutku mahati sa svojom ćirilicom nemaju čime mahati, da su uvedeni u jedan sukob. I mislim da bi Vukovar
kao što je donesen zakon kojega je donio HDZ, nije ga donio SDP, nego HDZ ga je donio. Kao što je donesen u tome trenutku, zakon se lako mijenja, zakon je promjenjiva stvar. Sveto pismo se ne može promijeniti. Zakon su odredbe, dogovor između ljudi koji se dogovaraju, donesu i promijene se. Tako bi se ovdje moglo lako donijeti sljedeći zakon koji neće biti poništenje zakona, nego odgoda primjene zakona zbog specifikuma Vukovara na određeno vrijeme, a razgovarat će se onda kad se malo odmakne vremenom, kad se nađu svi mrtvi, kad rane budu možda malo manje boljele, i ako će tada biti Srba u postocima koji se spominje u zakonu, može se tada. A sada je to bilo iskorišteno da se ne bi govorilo o ome jadu svih vrsta kojega sam malo prije naveo. Kad se odmaknemo od svih tih stvari koje su, nisu drugorazredne, ali koje na neki način ipak su spinevi i služe da se pažnja preusmjeri sa bitnog na možda drugorazredno ili manje bitno ili nešto što se može kasnije elaborirati, ostaju dva, tri velika pitanja. Jedna je, kako to da u ovoj zemlji koja je toliko voljela zapad, koja je imala, ima toliko u dijasporu, koja je na zapad, odjednom na te zapad, u trenutku kad smo ušli u Europsku uniju, kreće kuka i motika. Kod nas je sve zamislivo, samo ne liberalna demokracija, kod nas je sve dopustivo, samo ne kapitalizam. Kod nas se, evo, dobijaju po dvije, tri emisije na državnoj televiziji kako bi se mobilizirali mladi ljudi ovoga, po logici liniji nekakove kriptomarksističke zapravo znanosti ili revivala, ako se tako hoće, ali više ovog nekako ovog pop tipa, ne? Identifikacijskog, gotovo subkulturnog. Bez obzira kad se pita o financijama, tko financira te suveze festivala, nećete naći ama baš ovoga nikakav odgovor. Kao što na ovu državu ni, ne znam, nima odgovor kako to da protagonist, recimo, prvo Pero jednog od velikih medijskih pogona može toliko poreza dugovati državi, a da ga isto država tolerira, doćim će zatvoriti svaki kafić usred sezoni, svaki restoran usred sezoni za 10 kuna. Kako to da mi želimo ovoga biti dio tog svijeta, želimo oporavak, ali su nama kapitalizam, liberalna demokracija, etc. naprosto strani, neprihvatljivi. Mi to doživljamo malte neko crnu buržoasku reakciju. Ja mislim da je to samo potvrda ovoga o čemu stalno govorim, nesređene države i manipuliranja zapravo. Znači, u Hrvatskoj treba otvoriti prostor i investitorima i radnicima. Investitori u Hrvatsku trebaju ulaziti sa definiranim pravilima igre i sa rizikom koji je već predvidljiv, logičan, a radnici trebaju dobiti naknadu za svoj rad poštenu. Upravo o tome, gurajući takve ideje, zapravo tjeraju investitore i radnike iz Hrvatske. Dakle, opet magla. Evo, pri kraju smo emisije. Mi ćemo se vjerojatno sretiti sa često jer ćete vi vjerojatno biti, aj pristili ste jer želite rasti vrlo aktivno na političkoj sceni, pa za početak rekli ste sami, ne, vi niste čovjek od prevelikih obećanja za kojih ne bi stali, što biste vi učinili, a da te investicije ipak zažive u ovoj Hrvatskoj. Znate, često puta sam pri kraju prošle sezone govorio kako se kod nas, zato sam rekao taj idiotizam, ne pripušta kineski kapital, recimo u Luku Rijeka, jer to su geostrateški razlozi, a ne pripušta se ni recimo arapski, mada smo 40 ljudi poslali eto u Katar, jer ja ne znam, eto, tamo će eksplodirati, ne znam šta umišlja. Ne pripušta se ruski, nego imamo alternativni plinovod. Uglavnom, ne pripušta se ništa na ovom šarenom svijetu. Imali smo prigode dolje vidjeti kako je pak sa Židovima i Izraelom i njihovim kapitalom ovoga oko Dubrovnika. Nitko ko ima novaca ne može u Hrvatsku, a mi bismo htjeli prosperirati. Pa što učiniti? Jer to očigledno nije problem samo administracije i birokracije. To je problem političke volje. Da, to je problem političke volje, to je problem političkih elita, to je problem nesređene države, problem administracije. I to naprosto treba sve srediti. I zakonsku regulativu, i administraciju, ubrzati procese i otvoriti prostor investitorima po jasnim pravilima igre. Jedino na taj način mogu ući investicije u Hrvatsku, jedino na taj način se mogu ljudi zaposliti i jedino na taj način se mogu zaustaviti procesi iseljavanja najobrazovanijih mladih ljudi iz Hrvatske. Bez uređenja sustava to ne ide ništa.
Hvala lijepo što ste bili moj gost. Hvala vama. Mi ćemo se, kažem, sasvim sigurno viđati sada i u ovoj sezoni i u godinama koje dolaze češće. Ja vam želim, naravno, na početku ovog vašeg političkog puta sve najbolje. Hvala vam lijepo. Naravno, za dobrobit svih nas, ne sad zato što bih preferirao vas ili ovu jednu stranku, nego svakom želim ja puno dobra, jer ako ćete išta dobroga učiniti, bit će dobro, eto, svima nama, to jest, ovdje nedostaje ljudi koji zaista razumiju šta to znači boriti se za opće dobro. Dragi moji gledatelji, hvala što ste bili s nama na početku još jedne sezone 2 u 9, budite dalje uz Jabuku TV, gledajte naš program, a mi se vidimo već sljedećeg tjedna. Doviđenja. Recognize videos.